Dobar dan. Danas zajedno radimo makroregije Republike Hrvatske. Učit ćemo što su to regije i makroregije, iako smo neke stvari već i učili. Znati ćete pokazati makroregionalna središta i velike makroregije na karti Republike Hrvatske. Znati ćete koje su razlike između regija i makroregija. Moći ćemo izanalizirati gravitacijsko područje svake makroregije, ali isto tako razumijet ćemo potrebu za regionalnim razvojem i mogućom decentralizacijom makroregija, odnosno Republike Hrvatske. Učili smo već koje uloge, odnosno kriterije, pojedino naselje mora zadovoljiti da bi postalo grad. Znamo da to nije samo određeni broj stanovnika i onda imate funkciju grada. Ne. Znamo da što neko područje, što neke naselje zapravo ima veći broj funkcija, to samim time utječe zapravo na okolno područje i ima veće značenje u svojem lokalnom području, ali i u većem području Republike Hrvatske. Neke najosnovnije i najvažnije funkcije svakog grada uz broj stanovnika svakako su radna, stambena, obrazovna, prometna, zdravstvena funkcija i različite druge funkcije. Dakle, znamo, ako naselje ima veći broj funkcija, to naselje jača i širi svoj utjecaj. Učili smo što su to i regije. Dakle, mi znamo jako dobro da su regije jedna izdvojena područja koja su nekako međusobno povezana, imaju slična ili čak skroz ista obilježja koja im daju neku posebnost u odnosu na druga, možda susjedna područja koja su zapravo izdvojena. Znamo da postoje prirodne, političke regije, postoje društvene regije, postoje nodalne regije. Učili smo već o regijama, nećemo se sada ponavljati. Sve što su regije veće i što imamo zapravo neko veće gradsko područje koje dominira, koje širi svoj utjecaj i van regija, onda zapravo govorimo o makroregijama. Na teritoriju Republike Hrvatske imamo 4 takva velika grada koja šire svoj utjecaj iznad nekih regija. Čak se i ponekad je utjecaj jednog i drugog grada međusobno i sudaraju, da tako kažemo. I onda ta velika 4 grada zapravo nazivamo makroregionalnim središtima, a područje kojim one dominiraju to su makroregije. Evo ga, ovdje imamo kartu Republike Hrvatske na kojoj su izdvojena makroregionalna središta i područje koje se zapravo nalazi pod njihovim utjecajem. Ako krenemo s istoka, vidimo da je to zapravo prostor Osječke makroregije, naravno tu dominira Osijek. U središnjem dijelu Hrvatske imamo najvažnije makroregionalno središte, to je Zagreb, dakle to je makroregija, to je Zagrebačka makroregija. Zatim imamo Riječku makroregiju i imamo Splitsku makroregiju. Dakle, 4 grada koje nam zapravo dominiraju su Zagreb, Rijeka, Split i Osijek. Vjerujem da ste primijetili da na teritoriju Gorskog kotra i Like nemamo ni jedno makroregionalno, čak ni regionalno, pa subregionalno središte možemo smatrati Gospićem zbog svoje političke važnosti, ali nije ga čak ni potrebno nešto posebno isticati. Pa krenimo sa možda ne površnom najvećom makroregijom, ali sasvim sigurno najvažnijom što se tiče broja stanovnika, što se tiče funkcija, to je dakle Zagrebačka makroregija. To je teritorij koji pod utjecajem glavnog grada Republike Hrvatske, dakle Zagreba. Uz Zagreb, njegovo značenje ne trebamo nešto posebno govoriti, mislim da to sve znamo. Možemo u sjevernom dijelu Hrvatske istaknuti i Varaždin kao regionalno središte. Još sjevernije kao subregionalno središte možemo istaknuti i Čakovec. Ovdje ga nemamo na karti, ali on je ovdje. Zatim, kao regionalno središte možemo istaknuti Veliku Goricu, Sisak u Moslavini i Karlovac. Karlovac nam se već nalazi prema granicama Zagrebačke makroregije, dakle prema području koje već ide prema Riječkoj makroregiji. Naravno, u spomenute gradove ovdje možemo istaknuti i manja subregionalna središta, kao što smo već istaknuli Čakovec, možemo Krapinu itd. Dakle, ovo je područje
koje površno možda nije toliko veliko, ali je to prostor u kojem zapravo i živi svaki četvrti stanovnik Republike Hrvatske, prostor koji je gospodarski najznačajniji, gdje zapravo i ostvaruje najveća dobit. Prema istoku, prostor Zagrebačke makroregije se širi na Osječku makroregiju. Vidimo gdje nam je Osijek, dakle skroz nam je prema istoku. Osječka makroregija obuhvaća prostor Slavonije, Posavine, Srijema, Baranje i Podravine. Vidimo da ovdje baš i nemamo nekih većih gradskih središta, dakle na prostoru Podravine. Uz Osijek kao makroregionalno središte možemo istaknuti manje regionalna središta, to su Vukovar, Vinkovci, te zapadnije na prostoru Slavonije, Požegu i Slavonski Brod. S time su nam oni dosta odmaknuti, da tako kažem, od Osijeka. Ovdje bismo još možda mogli istaknuti i Đakovo. S obzirom su Požega i Slavonski Brod dosta udaljeni i od matičnog centra, dakle od Osijeka, nekako su nam između Zagrebačke i Osječke makroregije, oni zapravo dominiraju ovim slavonskim krajem. Zbog toga se sve više nekako i razvijaju, u jedno vrijeme zapravo to bio pogotovo Slavonski Brod. Možda bi čak bilo idealno kada bi se sam Osijek ili Zagreb rasteretili, pa dio svojih funkcija prebacili ili na Požegu ili na Slavonski Brod. Znamo da je prostor istočne Hrvatske prostor koji je bio izrazito pogođen ratom, je došlo do velikog broja iseljenika, mnogi se nisu čak ni vratili. Nažalost, zbog velikih gospodarskih kriza znamo da je to prostor koji dan danas pogođen velikim iseljeničkim valom. Dakle, ovo je dio Hrvatske koji izrazito gubi stanovništvo i ostaje uglavnom staro stanovništvo. Samim time to znamo da utječe i na sveukupni gospodarski razvoj ovoga teritorija, a na kraju krajeva i čitave Hrvatske. Ako krenemo prema Primorskoj Hrvatskoj, onda možemo krenuti na ovo nama najbliže područje, dakle to je prostor Riječke makroregije. Naravno, ovdje dominira grad Rijeka. Riječka makroregija obuhvaća dva velika teritorija, to je prostor Istre, dakle Istarskog poluotoka, i obuhvaća otoke, Gorski kotar, Hrvatsko primorje i dio Like. Na prostoru oko Ogulina zapravo ispresjeca se sa Zagrebačkom makroregijom, a južnije oko Karlobaga i Senja, odnosno južnije od Senja, dakle prostor oko Karlobaga se ispresjeca sa Splitskom makroregijom. Ako promatramo Istarski poluotok, možemo istaknuti Pulu kao najveći grad Istarskog poluotoka i Istarske županije, koji zapravo dominira u Istarskoj županiji, naročito u ovom južnom dijelu Istarskog poluotoka, dok nam je sjeverni dio Istarskog poluotoka tradicionalno više orijentiran prema Sloveniji, odnosno prema Kopru ili čak prema Trstu, dakle prema Italiji. Ovdje možemo istaknuti dva manja gradska područja, odnosno subregionalne centrove, možemo ih tako možda bolje nazvati, to su Poreč i Rovinj. To su nam važne zapravo turističke destinacije. Pravo regionalno središte je jedino Pula. Ako gledamo ovaj riječki dio, tu već imamo malo drugačiju situaciju, dakle ovdje nam nekako dominira grad Rijeka. Rijeka većih gradskih središta nema, bez obzira što ovdje možda imamo Opatijsku rivijeru, ne možemo čak ni Opatiju istaknuti, ni Crikvenicu, ni Novi Vinodolski, dakle to su sve manji gradovi koji nemaju neki svoj veći utjecaj. Dakle, dominira utjecaj isključivo Rijeke i na otoke i na čitavo ovo područje. Kada krenemo dalje prema jugu, dolazimo na prostor najistuženije i prostor na najveće makroregije, a to je Splitska makroregija. Ako promotrimo na karti gdje nam se nalazi Split, vidimo da nam se nalazi negdje u središnjem dijelu Splitske makroregije. Dakle, vidimo kako je ta regija zapravo dosta istužena. Zbog samog oblika regije, ali i položaja grada Splita, on i ne može utjecati na čitavo ovo područje. To je normalno, to je sasvim jasno. Dakle, to nam je sve Splitska makroregija, ali on zapravo ima veći utjecaj na okolne otoke i na okolna područja, dakle na ovaj dio. Prema sjeveru
razvija nam se regionalno područje Šibenika, dakle to je ovaj dio tu, Šibenik utječe i dalje prema unutrašnjosti, prema Kninu, Drnišu, dakle prema prostoru Dalmatinske zagore, a u sjevernom dijelu sve više nam se posljednjih 15 pa i 20 godina možemo reći i što se tiče broja stanovnika i gospodarskog značenja razvija Zadar, koji obuhvaća dakle ovaj prostor, prostor otoka, Ravnih Kotara, Bukovice i utjecaj grada Zadra širi se čak i prema Pagu i prema južnom dijelu Like. Na krajnjem jugu, skroz odsječen od Republike Hrvatske, nalazi nam se Dubrovnik, koji svoj utjecaj kao to regionalno središte zapravo ima na prostor krajnjeg juga Hrvatske i on nikako se ne može proširiti dalje prema sjeveru. Dakle, to je prostor Konavala, Elefijskog otočja, prostor Pelješca i negdje do Metkovića. Dakle, ovaj dio tu je pod utjecajem grada Dubrovnika. Dakle, Split, koliko god je najveći grad, zapravo zbog samog prostora nekako je to značenje Splita podijeljeno više prema Zadru, prema Dubrovniku i Šibeniku. Unutrašnjost, dakle, Dalmatinske zagore, dakle, ovaj pogranični dio, isto tako znamo da je bio dosta ratom pogođeno područje, prostor koji je dosta zaostao, priobalje, zahvaljujući turizmu, nekako novije vrijeme se više razvija, veliki dio stanovništva se iz unutrašnjosti Dalmacije preselio prema obali i nažalost ovaj dio zapravo Dalmatinske zagore, Bukovice, pa čak djelomično i Ravnih Kotara nekako gubi na gospodarskom značenju. Dakle, to su nam one najvažnije stvari koje nam je važno znati za makroregionalna područja. Možemo ponovno istaknuti, imamo 4 makroregije, to su Zagrebačka, koja je u svakom slučaju gospodarski najvažnija, Riječka, Splitska i na krajnjem istoku imamo Osječku makroregiju. Dakle, ističemo Zagreb, Rijeka, Split i Osijek kao makroregionalni centri. U ovoj tablici imamo zapravo prikazano broj stanovnika za svaku makroregiju, s time da su to podaci od starog popisa stanovništva, sasvim sigurno da imamo sadašnje stanje, ono bi bilo znatno manje. Dakle, vidimo da što se tiče broja stanovnika dominira Zagrebačka regija, to je prostor na kojem živi nekih 2 milijuna stanovnika. Zatim imamo Splitsku sa nekih 850 tisuća, Osječku sa 750 i Riječku sa 550 tisuća stanovnika. Dakle, danas bi to sve bilo nešto manje. Što se tiče regionalnih centara, ovo nam je recimo dobro za ponoviti. U Zagrebačkoj makroregiji, dakle definitivno na dominira Zagreb kao makroregionalno središte, a onda uz Zagreb možemo istaknuti manje regionalno središte, to su Karlovac, Sisak, Varaždin i Bjelovar. Uz Split kao makroregionalno središte, u Splitskoj makroregiji možemo istaknuti Zadar, Šibenik i Dubrovnik. U Riječkoj, uz Rijeku, možemo istaknuti još samo jedno veće gradsko područje, to je Pula. A u Osječkoj, uz Osijek, možemo istaknuti Slavonski Brod i Vinkovci. Kada pogledate onu kartu od prije i ovu tablicu, sasvim sigurno ćete uočiti neke praznine između nekih makroregija. Možda nekako da zapravo dominiraju ta 4 grada, Zagreb, Split, Rijeka i Osijek. Sasvim sigurno trebalo bi nekako to možda sretnije riješiti, decentralizirati teritorije Republike Hrvatske, dakle da nam nije sve pod utjecajem ovih velikih gradskih područja, da se možda nešto iz Zagreba prebaci primjerice na Karlovac, Bjelovar, iz Splita prema Šibeniku, iz Rijeke prema možda Puli ili nekome drugome gradu, Umagu na primjer, ili Crikvenici, iz Osijeka da se možda malo više još ojača Slavonski Brod, možda Čakovo, Vinkovci ili tako dalje. Dakle, da zapravo dolazi do rasterećenja tih većih gradskih središta, a da jačaju manja regionalna i subregionalna središta. Dakle, definitivno možemo u svemu uočiti da zapravo Zagreb dominira, dakle ima jednu centralističku funkciju, centralističku važnost. Možda se sjećate da smo još u 7. razredu učili proces decentralizacije Republike Francuske, rasterećenje velikoga Pariza,
pa možda bi tako nešto bilo potrebno napraviti i kod nas da se rastereti Zagreb, a funkcije se zapravo prebace na ostala gradska područja unutar Republike Hrvatske. Samim time potaknuo bi se i pravilni razvoj manjih sredina. Makroregionalna središta sasvim sigurno ne bi došla u neko pitanje, ona bi dalje ostala važna, ali bi došla do razvoja i ostalih središta. Dakle, to nam je ono nešto najvažnije što moramo znati. To je da imamo 4 makroregionalna središta, 4 velike makroregije i moramo znati koje su nam manja regionalna područja. To sve zapravo možemo vidjeti iz one prethodne tablice. I to bi bilo to. Hvala.